ja se vama Hadžimirović. Poslova sam koja volim Dubrovnik, lokalni sam patriota sa socijalnom osjetljivošću i tako ću i dalje ostati. Inače sam dosta poznat kao fanatik u borbi protiv ovisnosti. Socijalne osjetljivosti više postoji među građanima nego od institucije među prema građanima. Vi ste to mogli, ne znam koliko su građani pratili neke akcije koje sam ja vodio, tu se dosta javljala razna poduzeća, razni građani u tim akcijama i te akcije su uspješno i završile. Kao na primjer zadnja akcija koju sam stvarno uspješno uspio završiti, to je bio lift za invalida koji 30 godina institucije nisu uspjele to učiniti. Možemo reći, ja sa skupinom građana sam to uspio učiniti. E sada je bit u tome što se tu pokazala ta humanost građanska, pokazalo se da Dubrovnik ima svoju dušu i da ta duša postoje, to je humanistička duša. Ali mora i institucija imati humanističku dušu. Da možemo reći da smo kompletirani grad humanizma. U Dubrovniku imamo nešto što je slično prosvjačeno. A to je što penzioneri grabe po smeću i traže boce. Oni ne traže boce radi ekološke osvještenosti, nego traže boce da mogu jednostavno dopuniti svoju penzicu za nekih honorara. E to je žalosno što moje kopa po smeću i traži boce. Ovisnost u gradu nije od danas, niti je, možemo reći, od 2000. godine u kojoj sam ja pošao raditi to legalno, kao institucija nevladina. To je sva institucionalna pomoć. Ali, stvar je u tome što se koliko god mi se trudimo u borbi protiv ovisnosti, mi opet imamo nove dolaske. Ne možemo reći da kaskamo sa prevencijom, ali možemo reći da kaskamo sa, možemo reći jednom vrstom odgoja okoline. Znači, okolina je takva da je, nažalost, kolektivna depresija s njome vlada. Kad vlada kolektivna depresija, to je pogotovo zimi, pustimo sad Dubrovnik, ovo je sad sve veselo. Svi su ugodno, svi nešto zarađivaju i svi imaju neki novac. I svi su zadovoljni. I niko se mi ne opterećio što ću ja imati sutra kad imam iza sutra. Službene brojke nikad neće biti točne. Zato što policija ima jedan, kako bi jasno, ima jedan izvještaj, udruge imaju jedan izvještaj, svi su različiti i plus institucije poput bolnice, Zavoda za javno zdravstvo imaju svoj izvještaj. Znači, ničiji izvještaj nije jednak i ne možemo, možemo reći, staviti identičan takav izvještaj, znamo da je to. Ali možemo reći da je definitivno se svakodnevno treba boriti protiv ovisnosti. Boriti protiv ovisnosti nije dao si mu sada heptanon i ti si ga zaliječio. Ne, nisi ga zaliječio. Ti si ga navukao da umjesto droge uzima heptanon. Puno više institucije se nose sa prevencijom nego sa socijalizacijom. Iskreno rečeno, socijalizacija u institucijama ne postoji. Ne postoji ni susretljivost institucija prema socijalizaciji. Pa vi nemate, ne samo, pričam sad o ovisnosti narkomanije, ali vi nemate ni u jednoj, prema ljudima koji su invalidi, koji su zdravi, koji nisu ovisnici, ne su tjelesni invalidi, vi nemate susretljivost institucija prema njihovoj socijalizaciji, integriranju u društvo, da ne budu socijalno isključene skupine. Ajde, pogledajte sad recimo, da li postoji osoba u kolicima koja je zaposlena u nekoj državnoj instituciji. Ne mora to biti vlasništvo grada Dubrovnika, može biti vlasništvo Republike Hrvatske. U Dubrovniku. Ne govorim sada za Zagreb. Pričam za Dubrovnik. Ja ga ne vidim. Dokle van institucionalna pomoć, to su nevladine udruge, demokratizacija civilnog društva i sve udruge u Dubrovniku, bez obzira bavili da se socijalno osjetljivošću ili kulturom, sad pričamo općenito, dok one ne budu zajedno sa institucijama imale umreženost u radu, napretka nema. Jer one moraju shvatiti i jedne i druge da su oni partneri. Dok one ne budu partneri, dok budu sve se ponašaju koji je jedan iznad drugoga, koji je bolji, koji je lošiji,
dok se ne budu bile ravnopravne na način da se, ne, da se udruge ne ponašaju kao silomasi prema institucijama i tako, nego da budu u ravnopravnom položaju, napretka nema. Jer i udruge i institucije su te da pomognu građanima Dubrovnika. Svi mi možemo reći volim Dubrovnik, ali Dubrovnik treba voliti u dijelima. Bez obzira, bila ta dijela ekološka osvješćenost, bila to socijalna osjetljivost, pomaganje u tome i bilo to razvijanje slobode Dubrovnika. I Dubrovnik ipak slobodan jest i nije slobodan. Ima ono ispod tepiha, a to je nesloboda, a ima ono vanka, to je sloboda, a u biti opet nije sloboda. Jer kad imamo ljude koji su socijalno isključeni, onda su oni socijalno ovisni nekome, onda oni nemaju slobode, a žele biti slobodni. Ako imamo ljude koji imaju 30 godina neke institucije, nisu omogućile ulazak u kuću, nego su morali građani Dubrovnika omogućiti, i većinski novac je bio građana Dubrovnika, ne institucija, ako su institucije isto tu sudjelovali, onda mi imamo opet socijalnu isključivost i imamo socijalnu ovisnost. On je ovisan od nekome da mu neko nešto donese, ne može se spustiti. Ovako više nije ovisan. Znači, mi moramo stvoriti grad bez barijera, uključujući, bez barijera općenitih socijalne isključivosti i bez barijera svih oblika. Pričam svih oblika, znači da onaj slijepi čovjek kad šeta ulicom, da on sa onim svojim štapom može prepoznati koji je ulicu ušao. A da ne mora imati čovjeka za ruku za vodiča ili psa vodiča. To je ta sloboda, možemo reći, građana. Nije samo sloboda, ja živim u Dubrovniku, u slobodnom gradu, mogu hodati u toplesu, mogu hodati u kostimu, neće mi niko ništa. To nije sloboda. Sloboda je da i onaj ko ne može hodati, da može hodati.